Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite emisiju Zbogom 2015. U narednih sat vremena prisjetit ćemo se najznačajnijih događanja koja su obilježila godinu na izmaku. Neke će prokomentirati i politologinja Jadranka Polović sa Visoke škole za multimedijske i komunikacijske tehnologije TV Akademije. Vjerujem da ćete se složiti sa mnom. Godina je bila sve samo nedosadna, posebice njen kraj, ali idemo od početka. Nakon najneizvjesnijih izbora u hrvatskoj povijesti, Hrvatska je u siječnju dobila prvu predsjednicu. Kolinda Grabar-Kitarović osvojila je 50,74% glasova, dok je za Ivu Josipovića glasovala 49,26% birača. Gospođa Grabar-Kitarović je pobijedila u demokratskoj utakmici. Prije nekoliko minuta predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović obratio se javnosti gdje je priznao izborni poraz, odnosno pobjedu Kolinde Grabar-Kitarović. Ova država, ovaj narod može... Ove godine Hrvatska je dobila svoju predsjednicu Kolindu Grabar-Kitarović, koja je u drugom krugu predsjedničkih izbora pobijedila Ivu Josipovića, koji je jedini hrvatski predsjednik koji zapravo nije izborio drugi mandat. Predsjednica je, kao što vidimo, vrlo obrazovana osoba, žena briljantne karijere, po mnogima građanima dostojna reprezentantica Hrvatske, međutim po meni je ipak sporno što dolazi iz obavještajnog sektora, odnosno s pozicije zamjenice glavnog tajnika NATO-a. Dakle, radi se o osobi koja, a to je potvrdi, može se vidjeti kroz niz njenih postupaka, koja naglašeno zastupa američke interese u regiji, što je vidljivo, na primjer, i kod njene uloge oko imenovanja novog mandatara hrvatske vlade. Naime, mi jesmo dio savezničkog sustava Sjedinjenih Američkih Država, ali bih politiku Amerike prema regiji ipak promatrala u kontekstu kompleksnijeg geopolitičkog pristupa, čiji je cilj pomicanje granica zapada prema istoku, a koji je promišljeno žrtvovao stabilnost i prosperitet zemalja regija u ime vrlo specifičnih strateških i ekonomskih interesa Sjedinjenih Država i vodećih zemalja Evropske unije. Naime, prostor bivše Jugoslavije danas nasljeđuju slabe članice Evropske unije, Slovenija i Hrvatska, kao i slabe države Zapadnog Balkana uz dva međunarodna protektorata ili tempirane bombe Kosovo i Bosnu i Hercegovinu. Trogirski gradonačelnik Ante Stipčić izvijestio je sredinom veljače javnost o radovima na mostu Kopno-Otok Čiovo. Kada je početkom veljače u prostorijama Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture upriličeno potpisivanje ugovora o izgradnji mosta Trogir-Otok Čiovo, trogirskom gradonačelniku Ante Stipčiću i njegovom zamjeniku Radovanu Sladi Šiloviću nije bilo omogućeno obraćanje predstavnicima medija, pa su to učinili ispred zgrade ministarstva. Prilikom svečane inauguracije Kolinde Grabar-Kitarović, Stipčić je pozvao predsjednicu da uveliča svečanost početka radova na mostu i postavi kamen temeljac budućeg mosta, na što je predsjednica odgovorila kako će rado doći. Stipčić kaže kako je sve počelo još prije godinu dana. Ničim izazvanim u novinama osvane od ministra izjava da će se boriti protiv lokalne samouprave da taj most se izgradi. U tom trenutku svi u gradu, sve političke stranke u gradu i ja sam isto tako kazao da most je najvažniji nama ovdje u lokalnoj sredini. Nitko od nas nije protiv gradnje mosta, svi smo mi za most i svi smo mi oni koji dajemo od sebe da taj most doista bude izgrađen, da on bude rađen svih besprekidno, da se ne prekida ni ljeti radovi. Dakle, sve smo dali u tom pravcu.
Trogirani most očekuju već desetljećima. Velike gužve preko stare gradske jezgre nekad bi uzrokovale potpuni prometni kolaps, što znači odsječenost okruga Slatine i Arbanije od ostatka svijeta. Zbog toga je na tom dijelu uvijek trebala biti dežurna ekipa hitne pomoći i vatrogasaca, koji u slučaju intervencije ne bi mogli doći na vrijeme na Čiovo. Mnogi gledaju situaciju ne onakva kakva jest, nego gledaju onakva kakvi su oni u tom trenutku. Ajmo to odbaciti. Ja ne bježim od toga da u ovom trenutku nije ministarstvo na vrhu svega, Ministarstvo pomorstva, prometa i veza i ministar Hajdaš Dončić. Ja ne bježim od toga da ovo ne rade Hrvatske ceste. Ali ne može ni jedno ministarstvo, ne može biti bez lokalne samouprave. Gradnja novog mosta je projekt nacionalne razine i nositelji projekta će organizirati događanja vezana uz taj projekt, kao što smo organizirali javno potpisivanje ugovora na natječaju sa izabranim izvođačem radova, poručili su medijima iz ministarstva. Naglašavaju da će biti pozvani i predstavnici lokalne uprave i samouprave, što znači i gradonačelnik Stipčić, a pokušaje politizacije, pa tako i pokušaje svojatanja projekta, ne žele komentirati jer to drže bespredmetnim. Ja pozivam ministra, neka pozove i predsjednicu države na početne radove kamen temeljac, neka pozove i premijera, neka pozove i predsjednika sabora. Ajmo se svi okupiti u ovom malom gradu Trogiru, ajmo pokazati to jedinstvo. Ipak, zanadati se kako dogovori o protokolu svečanog otvaranja radova, vijadukt je u ponedjeljak 16. veljače bez velike pompe počeo s tehničkim mjerenjima i pripremama za gradnju, ipak neće trajati koliko je iščekivanje same gradnje. Ja ponovno pozivam ministra Hajdaša Dončića da slobodno okupi sve u znaku jedinstva. A ja mu obećavam, onog trenutka kad bude most otvoren, bez obzira gdje se on nalazio ili ja, možda tada ja neću biti gradonačelnik, ni on ministar, ja ću ga osobno pozvati da dođe na otvaranje mosta. Radovi su već počeli upravo zahvaljujući činjenici da je ova vlada omogućila sufinanciranje iz fondova Europske unije i zaslužna je za početak realizacije investicije, poručili su iz resornog ministarstva. Godinu na izmaku svakako je obilježilo preseljenje Ureda predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović iz Zagreba u Split. Iako je najavljivala da će ured biti u Luci Lora, čini se da se u međuvremenu predomislila pa je ured smjestila u zgradu županije. U narednim minutama prisjetit ćemo se kako je to tada izgledalo. Narednih desetak dana predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović preselila je svoj ured u sjedište Splitsko-dalmatinske županije. Prvi put je jedan državnik napravio takav potez, preselio iz Zagreba u Split raditi, pa makar na simboličnoj razini. Prilikom dolaska predsjednice, predsjedničku je zastavu uz zvukove Lijepe naše podigla najbolja splitska maturantica Tea Gaberc, a predsjednicu su dočekali župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja zajedno s pročelnicima odjela kao i drugim znatiželjnicima koji su dolazak predsjednice popratili pljeskom. Župan Ževernja izrazio dobrodošlicu predsjednici, istaknuvši kako su Split i Dalmacija kolijevka hrvatske državnosti, te kako mu je čast što će ured predsjednice biti u Splitu. Ovo je povijesni dan i za grad Splita i za Splitsko-dalmatinsku županiju. Ovo je jedna velika čast i jedno priznanje našem ovdje narodu. I upravo evo, građani Splitsko-dalmatinske županije, kao i naši zaposlenici, ja osobno, imali smo prilike dočekati našu predsjednicu. Ona je evo, predsjednica koja ulijeva i optimizam i nadu i viziju bolje Hrvatske. Ževrnja je još dodao kako bi oni u županiji voljeli kad bi drugi državnici slijedili primjer Grabar-Kitarović i došli među svoj narod. Ovim svojim činom želi dati potporu, znači, lokalnoj i regionalnoj samoupravi na tom tragu decentralizacije, znači da ne budu naši glavni uredi i predsjednice i vlade u Zagrebu, već da se evo, ti uredi povremeno izmjeste i u druge hrvatske krajeve. Predsjednica je pri obraćanju istaknula kako je čast biti u Splitu i otvoriti ured predsjednice, te kako je ovo samo simbolična gesta u poticanju vlade, sabora i ostalih državnih institucija da razmisle o decentralizaciji i ravnomjernom razvoju svih hrvatskih krajeva, jer Zagreb ne može biti samo središte Hrvatske. Dodala je i kako je jedan od motiva dolaska i puno događanja u Splitu i okolici, od Sinjske alke do maratona Lađe u Metkoviću, kao i mnogih drugih zbivanja.
Međutim, usto i dogovorili smo puno susreta, ne znam, od sindikata policije u Šibeniku do ženskih udruga ovdje, udruga branitelja, raznih pojedinaca, zatim posjeti OPG-ovima, Dugopolju i slično. Dakle, doista puno, i naravno otocima. Iako je prvotno najavljivano kako će predsjednica raditi i odsjedati u Domu Hrvatske vojske u Lori, Grabar Kitarović je kazala kako su županiju izabrali jer je građanima tako zgodnije imati pristup. U Lori boravimo i u Lori ćemo imati kolegije radne sastanke ujutro, ali htjeli smo da ured bude baš u samome gradu. Dakle, ovdje u zgradi županije, da budemo tu među građanima, da svako može imati pristup uredu. Znate da je Lora ipak malo zatvorena za građane, pa mislim da je ovo zgodnije i pristupačnije građanima. Ured predsjednice u potpunosti je stavljen na raspolaganje susretima s građanima. Mnogi su se najavili, naravno ima onih koji traže pomoć, ali ima i onih koji imaju razne inicijative, od gospodarskih pa do inicijativa o tome kako bi Hrvatska trebala ići dalje, kako bismo krenuli putem blagostanja. Reakcije Splićana na preseljenje ureda predsjednice u Split različite su. Dok neki na preseljenje gledaju blagonaklono, drugi ovaj potez predsjednice smatraju nepotrebnim. Grabar Kitarović je još dodala kako joj je posebna čast da je prvi put ured izmješten u Split, a kako kaže, slijedit će i drugi gradovi i krajevi u Republici Hrvatskoj, kako uz Hrvatsku obalu, tako i u Gorskom Kotaru, Zlatnoj Slavoniji, Zagorju, Međimurju i diljem Lijepe naše. Možda se radi o zgodnom marketinškom triku, predsjednica ide na more, međutim, ipak mislim da je takav potez hvale vrijedan jer zasigurno to je bila prilika da se predsjednica bolje upozna s problemima grada i županije kao i s ljudima koje vode, te da otvori se pitanje decentralizacije Hrvatske. Split je u 2015. godini trebao dobiti još jedan trgovački centar. Unatoč nesređenim prilaznim putevima i bez dozvola, iz centra su javnost uvjeravali da će biti otvoren. No onda se dogodila smrt radnika koja je pokazala da neke stvari ne idu na silu. Odlučilo se čekati sve dozvole, a ni posljednjeg dana ove godine nisu stigle. Izgleda da bi centar sva vrata mogao otvoriti tek početkom ožujka. Grad Split je nakon upita naše redakcije ipak reagirao na najave sutrašnjeg otvaranja prodajnog centra The Mall of Split. Otvorenje takvog centra nam je uvijek u interesu, ali dok god se zakon ne ispoštuje, otvaranja nema, rekao je zamjenik splitskog gradonačelnika Goran Kovačević. Mi u gradu možemo potvrditi da još tijekom jučerašnjeg dana nismo zaprimili zahtjev za uporabnu dozvolu. Kad se preda sva dokumentacija zajedno sa zahtjevom, naše službe će onda obaviti sve potrebne radnje u smislu izdavanja uporabne dozvole, koja u konačnici će značiti da je taj objekt po svim svojim projektima i sigurnosnim aspektima moguće za otvaranje. Želimo im da što prije otvore, to je na velika investicija u gradu Splitu, donosi nova radna mjesta, ali nikakvi pritisci u smislu požurivanja nisu dobri i vidjeli smo i jučer na gradilištu da brzina zna nekad biti kobna i u tom smislu imamo svoju odgovornost i sigurnost građana i budućih posjetioca je najvažnija u ovom smislu, važnija od želje investitora da otvori, a par tjedana prije ili kasnije mislim da neće ugroziti taj projekt. Nakon jasnog zauzimanja stava iz Banovine, predstavnik investitora nam je ipak dao informaciju kako se svečano otvorenje odgađa do daljnjeg. Čini se kako nisu bili spremni ići suprotno zakonu i ugroziti sigurnost kupaca u tehnički nepregledanom objektu. No nevolje tu nisu prestale. Nakon što je ipak prelomljeno kako od velikog otvorenja još uvijek neće biti ništa, u tragediji na gradilištu pristupne ceste sinoć oko 18:30 život izgubio 56-godišnji radnik kojeg je usmrtio kamion. Policija je zatvorila dio Vukovarske ulice zbog istrage, a očevici tvrde kako je u nastaloj prometnoj gužvi zaglavilo i vozilo hitne pomoći kada se pokušavalo probiti do stradalnika. Priopćenjem su se oglasili i investitori. Zbog jučerašnjeg nesretnog događaja, uz iskaze sućuti prema obitelji i suradnicima stradalog djelatnika tvrtke Cestar, menadžment trgovačkog centra Mall of Split odlučio je otkazati planiranu svečanost obilježavanja dovršetka radova, koja se trebala održati danas u večernjim satima. Duboko suosjećamo s obitelji poginulog radnika koju ćemo svakako osigurati potporu. Hranu pripremljenu za večeras donirat ćemo lokalnim javnim kuhinjama i udrugama civilnog društva koje mogu primiti, poručili su iz mola. U
Parizu se dogodilo ono što je malo tko mogao zamisliti – teroristički napad. U znak solidarnosti s francuskim obiteljima, žrtvama brutalnog i neljudskog pokolja, Hrvatska je sredinom listopada obilježila Dan žalosti. U narednim minutama prisjećamo se tog nemilog događaja. Točno u podne diljem Hrvatske oglasile su se sirene u znak podrške stradalima u terorističkim napadima prošlog petka u Parizu. Čelni ljudi grada su se ispred francuske ambasade okupili zajedno sa stanovnicima te zapalili svijeću za 129 nevinih života koji su ugašeni terorističkim napadom. Hrvatska vlada je donijela odluku da se 16. studenog proglasi Dan žalosti i obilježi obaveznim isticanjem zastave Republike Hrvatske na pola koplja. Gradonačelnik Splita Ivo Baldazar je izrazio žalost i istaknuo je kako su njegovi sugrađani po ko zna koji put pokazali empatiju. Prvo bih htio izraziti u ime svih nas, u ime grada, gradske uprave, svih stanovnika grada Splita, sućut Francuskoj, sućut Parizu, sućut svim poginulima, obiteljima svih poginulih u ovom terorističkom činu koji nas je svih naravno izgrozio, ali i vratio neka druga vremena. Ako iko može razumjeti što se tamo dešava i koji su osjećaj, možemo mi, jer smo nažalost nema dugo i sami proživljavali slične stvari, istina ne u gradovima na ovaj način, ali isto u manjim mjestima i u gradovima. Zato sam samo htio reći da je Split još jedan put treba pokazati i pokazuje na ovaj način, na simbolički način, da je grad multikonfesionalan, multikulturalan, tolerantan, grad u kojem svi možemo suživot imati dobar, od jedan drugoga poštujemo ili zajedno izražavamo sućut. Glavni imam islamske zajednice u Splitu ističe da osjeća veliko suosjećanje prema svim žrtvama i njihovim obiteljima. Došli smo danas da iskažemo svoje suosjećanje, duboko suosjećanje sa Francuskom, sa obiteljima ovih poginulih u ovim ružnim, strašnim napadima. Oni koji kažu i govore da to rade u ime Boga, u ime Islama, u ime svih muslimana. Nažalost, o tome je teško govoriti, jer mi muslimani nikada se nećemo složiti da takvi ljudi čine to u ime nas, da je to od Islama i da tako muslimani razmišljaju i tako postupaju. Ogromna većina muslimana sigurno na takav način ne poima svoju vjeru. Islam je vjera mira. U Kur'anu se jasno kaže da onaj tko ubije jednog nevinog čovjeka kao da je pobio cijeli svijet, a onaj ko spasi jednog nevinog čovjeka kao da je spasio cijeli svijet. Zato ova djela se ne mogu ni na kakav način opravdati. Terorizam nema osnovu u islamu i nema opravdanja za ove ljude. Ja vjerujem da će biti i od uzvišenog Boga kažnjeni za ovo, a naravno i ova svjetska kazna im itekako zaslužuje. Kao počasni konzul Francuske Republike u Splitu, Gerard de Nergri prenosi da je veleposlanica iskazala veliku zahvalnost i razumijevanje cijele Hrvatske na sućuti i solidarnosti u ovim teškim danima za Pariz. Posebno kao čovjek drago mi je evo da među Splićanima nalazim toliko ljudi koji su se okupili danas i sve ove dane razmišljaju o onome što se dogodilo, što je jedan teror koji se nametnuo našoj civilizaciji. Francuska je dosta pogođena jer je eto ona nekako i simbol slobodarskog duha koji je i u načelima francuske revolucije, te jednakosti, slobode i solidarnosti kroz bratstvo. Dakle, svih nas je to pogodilo, a posebno mi je drago da se Split na ovaj način iskazao kao grad uvijek otvoren za mnoge i nadam se da ovaj čin neće se više dogoditi. Jesu li posljednji događaj u Parizu donijeli brigu i građanima Splita, provjerili smo na ulicama. To što vam je reći, budite sigurni, jer terorizam je zafrkana stvar. Nikad ne znate di će do napasti i šta će do učiniti. Tako da treba se čuvati, treba izbjegavati masovna okupljanja i te stvari. Eto. Reći nešto za našu vladu. Od ništa se ne može napraviti nešto. Svaki ljud ko misli drugačije. Pa, mogu vam reći da čim su počeli dolaziti u ovako ogromnim brojima, mene je popala neka zemlja. Jer sam smatrala da će vjerojatno neki se prokrijumčare kroz ovo. I nisam bila u krivu. Mislim, grozno je, ali kako ćemo sad? Mislim, sad je jezivo. Ja se u svojoj zemlji osjećam sigurno.
A da im vjerujem, ne vjerujem. Pravo da kažem, tim teroriste to treba skratiti. I treba se cijeli svijet, ne samo mi, treba se skupiti i riješiti tog terorizma. Eto, to je. Teško je komentirati ovu situaciju. Mislim, biti pametan, ove događaje nije lako. Ali očito je, ako me pitate da li smo sigurni, ja ne osjećam barem u ovom dijelu, u Splitu, bilo kakve neugodnosti po tom pitanju. A nije lipa situacija. Sad, lako je biti general poslije bitke. Ostaje jedino nadati se da će se situacija smiriti i da je ovo posljednji teroristički napad, da nevinih žrtava više ne bude. Znači, teroristički napadi koji se dogodili u Parizu krajem ove godine posljedica su svakako imperijalne strategije Sjedinjenih Američkih Država i vodećih zemalja Evropske unije, u prvom redu Velike Britanije, Francuske i Njemačke, kao i članica NATO-a. Posljedice takozvanih humanitarnih intervencija koje je međunarodna zajednica pokrenula od 2001. godine u Afganistanu, Iraku, Libiji i Siriji jesu razorena do tada stabilna društva koja danas svojim kaosom, ljudskim žrtvama, siromaštvom i naravno rijekama migranata ugrožavaju međunarodni mir i sigurnost. Američka strategija redizajna Bliskog istoka podrazumijeva usitnjavanje regije, razbijanje velikih država, što možemo vidjeti na primjeru Iraka, Libije i Sirije, dakle stvaranja jednog konstruktivnog kaosa te formiranja luka nestabilnosti koji zahvaća, znači, Libanon, možemo reći dalje Siriju, Irak, Perzijski zaljev, Iran, Afganistan pa sve do Kine. Svoje ime ljudskih prava, demokracije i borbe protiv terorizma. Zanimljivo, dok je 2001. godine zona terorizma, zbog koje je na kraju i pokrenut rat, bila ograničena isključivo na Afganistan, Libanon i palestinske teritorije pod okupacijom Izraela, 15 godina nakon terorističke organizacije su vrlo aktivne na kompletnom Bliskom istoku, sjeveru Afrike i naravno u Europi. Humanitarne intervencije poduzete s ciljem zaštite ljudskih prava i demokracije, nažalost, rezultirale su eskalacijom nasilja i terorizma. Danas se sve europske vlade suočavaju sa problemom terorizma, pa i naša. Za Hrvatsku je taj problem osobito istaknut, jer u zaleđu imamo Bosnu i Hercegovinu, imamo Kosovo, Sandžak i Zapadnu Makedoniju, u kojem su zapravo terorističke ćelije sve aktivnije. Hrvatska je u studenom obilježila Dan sjećanja na žrtve Vukovara. Diljem Hrvatske prisjećali smo se grada žrtve. Jučer je započelo obilježavanje sjećanja na Vukovar paljenjem svijeća na početku najduže Splitske ulice koja nosi ime grada heroja. Na početku Vukovarske okupili su se brojni branitelji, lokalni dužnosnici i sugrađani kako bi izrazili pijetet žrtvama Domovinskog rata. U ime gradskog vijeća Boris Čurković je izrazio misli i podršku svim obiteljima koji su izgubili svoje najmilije. U ime gradskog vijeća drago mi je da mogu pozdraviti sve građane Republike Hrvatske, posebno roditelje poginulih hrvatskih branitelja, s napomenom da je ovaj današnji dan jedan veliki simbol, a nedavni događaji u svijetu dokazuju da žrtve koje su pale za Hrvatsku nisu pale bez razloga. Da borba protiv zla mora biti uporna, dosljedna i da pripada cijelome čovječanstvu. Veliko je zadovoljstvo danas se u ovu večer prisjetiti svih žrtava koji su pali za slobodnu nam domovinu Hrvatsku. Ovo je ujedno i trenutak sjete, ali jednog velikog ponosa koji svi mi ovdje skupa dijelimo sa svim ostalim građanima Splita i Republike Hrvatske. U prigodi obilježavanja 24. obljetnice Dana sjećanja na Vukovar, umirovljeni bojnik Ivica Bubić podsjeća da se Škabrnja ne smije prepustiti zaboravu. Ovom prilikom za nas, hrvatske branitelje ili bolje rečeno ratnike, je poseban trenutak. Sjetimo se naših suboraca, sjetimo se onih koji su zaslužni za današnju slobodu, koji su najviše dali za Hrvatsku. I u ovome trenutku ih želim pozdraviti iz Splita, oni koji su preživjeli sa posebnim osjećajima dolaze u Split, dive se ovome što radimo za njih. Oni su to zaslužili. Da nije bilo Vukovara, da nije bilo heroja, nažalost, ko zna kako bi se završio ovaj cijeli Domovinski rat, i zato još jedan put veliki pijetet prema svim poginulim, prema svim ranjenim Vukovarcima
ali ne smijemo zaboraviti ni Škabrnju, ni stradanja nedužnih ljudi u Škabrnji. Pomen akcijom i u mom gradu Svijetli Vukovar odaje se počast svim stradalnicima. Dogradonačelnica Splita Aida Batarello je također zapalila svijeću čuvajući uspomenu na herojsku obranu Vukovara. Evo, 24 godine se sjećamo tužnog dana. Svake godine kad položimo i upalimo ovdje svijeće možemo samo reći jednu stvar, nikada se više ne ponovilo. Na sam dan sjećanja na žrtvu Vukovara, 18. studenog, Splićani će također biti uz Vukovarce i ove godine pokazati solidarnost u sjećanju na nevine žrtve opsade grada heroja. Tomislav Horvatinčić proglašen je u studenom krivim za smrt talijanskih turista. Osuđen je nepravomoćno na uvjetnu kaznu od godinu i 7 mjeseci s rokom kušnje od 3 godine. Godinu i 7 mjeseci kazne dobio je Tomislav Horvatinčić, optužen za smrt talijanskih supružnika Sal Pietro u pomorskoj nesreći 2011. u Primoštenskom akvatoriju. Tada je gliserom naletio na njihovu jedrilicu. Šibenski općinski sud proglasio ga je krivim i nepravomoćno osudio na uvjetnu kaznu od godinu i 7 mjeseci s rokom kušnje od 3 godine. Ako je prekrši, ide u zatvor na godinu i 7 mjeseci jer mu se uračunava mjesec dana provedenih u istražnom zatvoru. Dužan je platiti sudske troškove koji iznose 167.000 kuna. Završne riječi obrane i optužbe iznesene su prije 2 dana. Horvatinčićevi odvjetnici istaknuli su da se tragedija dogodila stjecajem nesretnih okolnosti i kako je od svega stvorena osvetnička klima koju su podlegli i javnost i državno odvjetništvo. Horvatinčića su nazvali humanitarcem koji se izdigao iz prosječne obitelji. Odvjetnički tim također je naglasio kako je utvrđena neubrojivost Horvatinčića u oči nesreće. Pozvali su se i na svjedočenje poduzetnikove djevojke Anice Đerđe te njemačkog nautičara koji je prvi priskočio u pomoć nakon nesreće, a koji su svjedočili u Horvatinčićevu korist. Tužiteljica i opunomoćenik oštećene obitelji u završnim su riječima zatražili da se Horvatinčića proglasi krivim, jer nije ništa učinio da izbjegne sudar. U posljednjih 6 minuta plovidbe nije mijenjao ni brzinu ni kurs, što upućuje na to da nije bio za upravljačem. Upozorili su i da je mijenjao iskaze. Na suđenju je govorio o gubitku svijesti, dok je u službenom zapisniku nakon nesreće govorio o kvaru na komandama plovila. Ročištu je nazočio i sin poginulih Federico Sal Pietro, koji je komentirao tvrdnju Horvatinčića kako je obitelj poginulih tražila 8 milijuna eura nagodbe. Poduzetnik nikad nije ponudio ni eura, usvrdio je Sal Pietro, napominjući kako je umjesto toga tužio njega i sestru za oko 220.000 eura zbog štete koja je u sudaru nastala na njegovom gliseru. O tome će presudu donijeti Trgovački sud u Splitu. Godinu na izmaku pamtimo i po dolasku američkog potpredsjednika Joe Bidena u Zagreb. Drugi čovjek SAD-a sudjelovao je na sastanku regionalne inicijative Brdo-Brijuni, koja okuplja zemlje nastale raspadom bivše Jugoslavije i Albaniju. Potpredsjednik Biden je najviši američki dužnosnik koji je došao u Hrvatsku otkako je Barack Obama na čelu Sjedinjenih Američkih Država. Američki predsjednik najeminentnija je politička figura koja je posjetila Hrvatsku za vrijeme administracije Baracka Obame. Uz njega na sastanku Brdo-Brijuni nazočio je i predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk kao i austrijski predsjednik Hans Fischer. Inicijativa Brdo-Brijuni koju čine predsjednici bivših jugoslavenskih republika pokrajine Kosovo plus Albanije, regionalna inicijativa koja nema osobitu važnost niti politički odjek u evropskim i svjetskim krugovima odlučivanja. Radi se o skupu koji pomaže državama bivše Jugoslavije u pronalaženju putova rješavanja zajedničkih problema, a ovoga puta u fokusu je svakako izbjeglička kriza koja se razlijeva Balkanom. Stoga se i brojni stanovnici metropole navikli na komociju kvalitetne prometne infrastrukture hrvatskog glavnog grada čude neviđenim mjerama osiguranja koje su poremetile velegradsku svakodnevnicu. Uz navodno 5000 policajaca, snajperista i osiguranja, helikoptera koji nadlijeću grad, građani su dobili preporuku koja ih je nemalo iznenadila. Stanovnici Zagreba i dalje se relativno dobro, neki će reći relativno loše, snalaze
u ovoj situaciji gdje je otežan promet gradom automobilskog prometa u ovom dijelu grada, znači Savska i oko Savske i nema, tramvaj kasne, helikopteri nadlijeću, Zagrepčani nisu na to navikli, ali recimo da borave u jednom od europskih metropola ili u Americi, pogotovo u Washingtonu, situacija sa helikopterima je normalna, oni non stop kruže iznad tih gradova. Ono što je Zagrepčane posebno oduševilo je naputak da radi ovoga samita Brdo Brijuni trebaju spustiti rolete, zamračiti prostorije, dakle još jednom ponavljam, kao da smo u ratnom stanju. Čekali smo sat i pol tamo da bi išli uopće u grad, mislim imam neke ispite i tako da. Zaista je to pretjerano. Biće dobro. Hoćete izdržati? Pa poznajemo grad, dobro se nalazimo. Dobro. Znači može se bez tramvaja automobila? Kako ne, može se, zašto ne? Zašto? Znači ovo je super, ova blokada. Ne, nijedna blokada nije super, ali... Se snalazim, ne znam, pješice idem sad, evo jednu stanicu. Je li jedan dan ipak dobro ići na noge umjesto tramvajem ili automobila? Pa ne znam što bi rekla kasnije kod doktorice samo. Baš sam sad čekam tramvaj, međutim nema ga, pa čitam gore, ide preko kolodvora. Zvarno je, mislim da pretjeruju u svakom slučaju. Lijepo pješice idem i sve u redu. Ne smeta vam što tramvaj ne idu i automobili ne idu? Treba ih hodat malo. Što je najteže, bez tramvaja, bez automobila? Doći natrag na posao. Moram preko, evo ne smijem. Ne smijete preko? Ne smijem, moram čekati. 73-godišnji Joe Biden formalno je potpredsjednik najmoćnije zemlje na svijetu, ali u stvarnosti njegova uloga u odlukama koje donosi predsjednik Amerike je mala. U Zagreb je stigao s Boeingom američkog Air Force-a, a pri posjetu se našalio kako je dovoljno star jer je u našoj zemlji boravio i za vrijeme Tita, a poslije i Tuđmana. Summit Brdo Brijuni prvi put je održan 2013. godine na Bledu u Sloveniji, gdje je počasni gost bio francuski predsjednik François Hollande, potom u Dubrovniku s Angelom Merkel kao počasnom gošćom, te ovog ljeta u Budvi. Iznimno se ove godine inicijativa u Zagrebu sastala po drugi puta. Iako su postojala mišljenja kako je bilo praktičnije uvažene goste od aerodroma do Pantovčaka prevesti helikopterom, od te se ideje odustalo zbog procjene američke sigurnosne službe. Zagrepčani općenito smatraju kako bi bilo praktičnije da se ovaj summit održao na jednoj od atraktivnih lokacija izvan metropole, kojima Hrvatska svakako obiluje. Pretjerane mjere sigurnosti kao korak s vremenom terorizma ili odisanje duhom provincije koja brojnošću osiguranja želi dobiti na važnosti i impresionirati goste? Odgovor na to pitanje dat će rezultati samita, koje će valjda u kvaliteti života i standardu uskoro osjetiti svi hrvatski građani prometnim gunđalima unatoč. Znači, Sjedinjene Američke Države su svakako zainteresirane za ulazak Crne Gore u NATO savez, jer upravo kroz članstvo Crne Gore NATO zatvara stratešku rupu na Mediteranu, nakon čega će Jadransko more zajedno sa zemljama koje izlaze na njega biti podvedeno pod kontrolu i standarde NATO pakta, te time zapravo će biti ograničene geostrateške mogućnosti Rusije na Balkanu. Drugi problem je upravo islamizacija regije, u čemu Sjedinjene Američke Države itekako trebaju voditi računa. I napokon, Joe Biden je svakako, mislim, imao i izravan utjecaj na izbor novog mandatara vlade, budućeg premijera, koji je uz predsjednicu nesumnjivo drugi izravni američki čovjek sa zadatkom da zastupa američke interese u regiji, pa kako god nama bilo. Ono o čemu se oduvijek šuškalo, da liječnici znaju primiti i mito, krajem godine dobilo je i potvrdu. U javnosti je procurila prepiska dvoje liječnika splitskog kirurga Hrvoja Tomasovića i njegove kolegice Ivane Jukić. Poznati splitski kirurg i gradonačelnički kandidat na prošlim lokalnim izborima Hrvoje Tomasović našao se u središtu nove afere koja potresa splitsku bolnicu. Portal Index objavio je transkript dopisivanja preko Facebooka između Tomasovića i doktorice Ivane Rozenvik Jukić, u kojem dvoje liječnika dogovaraju slanje pacijenata i iznuđivanje mita. O liječnicima koji provode takvu praksu u splitskom KBC-u u kuloarima se već dugo priča, no ovo je prvi put od akcije Dijaliza da se nekog od liječnika konkretno prozvalo za nezakonito naplaćivanje svojih usluga. Tomasović je odmah reagirao tužbom protiv autora teksta i portala koji ga je objavio, rekavši kako nema legalnog načina da se podaci s internetskog profila pročitaju i objave, čak i kad bi bili autentični, a autentični nisu, tvrdi kirurg.
Tomasović naime tvrdi kako je hakiranjem njegovog privatnog profila uzeta prepiska između njega i kolegice, koja je pritom preoblikovana i dopisana kako bi se iscenirala situacija u kojoj dogovaraju nelegalne aktivnosti. Liječnik tvrdi kako je riječ o politički motiviranom podmetanju zbog njegovih desničarskih stavova. Satisfakciju će tražiti na sudu jer, kako tvrdi, nikada nije primio mito, a dotična kolegica mu je poslala samo jednog pacijenta otkad surađuju. O svemu se oglasio i splitski gradonačelnik Ivo Baldasar. Ja kad sam počeo to čitati, prvo sam se počeo smijati. Mislim sam da je šala, neukusna, ali šala. Onda sam vrlo brzo shvatio da nije nikakva šala, nego da je vrlo ozbiljna stvar. Vrlo teška optužba prema dvojici liječnika. Teško mi je bilo šta komentirati da se ne naprave istražne radnje i mislim da policija, istražni organi trebaju zaista nužno poštovanje pokazati prema ovome jer se radi o zaista vrlo teškim optužbama. Iako moram priznati, zaista čudno. Da bi jedan kirurg, jedna liječnica, specijalistkinja dozvolili sebi takav nivo na Facebooku koji je ipak otvoren, on nije zatvoren. Sa onakvim komentarima, ja ne znam, teško je komentirati, ali ja recimo gospodina Tomasovića poznajem osobno, imali smo više puta razgovore, rasprave, neslaganja, slaganja, ne bih rekao da je čovjek glup, ne bih rekao da je čovjek neinteligentan, ne bih rekao da je čovjek takvoga profila, mislim, istražni rad će pokazati sve, ali ovo je zaista... Neko bi zaista ozbiljno trebao odgovarati. Ministarstvo zdravlja najavilo je kako će zbog ovog slučaja u KBC Split poslati inspekciju te uskladiti svoje aktivnosti s DORH-om i USKOK-om. Iz KBC-a Split nisu htjeli pred kamere, tek je sanacijski upravitelj Kolja Poljak odaslao priopćenje koje prenosimo u cijelosti. Prije nego se referiram na korespondenciju koja je iznesena na Indeksovom portalu, a tiče se djelatnika KBC-a Split, moram kazati da ja, kao i ravnateljstvo KBC-a Split, imamo nultu toleranciju za koruptivne radnje. Ovakva prepiska je malo reći degutantna, ali prije pokretanja bilo kakvih postupaka prema bilo kome, od najveće je važnosti utvrditi vjerodostojnost objavljene prepiske. Za utvrđivanje njene autentičnosti postoje institucije koje se time bave i koje bi trebale donijeti procjenu o tome, kao i procjenu je li počinjeno i kakvo kazneno djelo. KBC Split neće čekati, već će putem povjerenstva za unutarnji nadzor žurno tražiti očitovanje od doktora Hrvoja Tomasovića i doktorice Ivane Rozenvig-Jukić. Na kraju bih se osvrnuo i na primjedbu pisca ovog članka koji iznosi kako se KBC Split često naziva i klinički grobnički centar. Nikada do sada nisam čuo da se tako naziva ova bolnica, a ovako izrugivanje sa stožernom zdravstvenom ustanovom Južne Hrvatske je za mene i sve djelatnike KBC-a Split najblaže rečeno uvredljivo. Sve ono dobro što svakodnevno rade djelatnici naše bolnice daleko nadilazi ovakvo vrijeđanje. KBC Split je bio i ostaje temeljna zdravstvena ustanova čije stručno osoblje trajno pruža najsloženiju zdravstvenu skrb i dijagnostičko-terapijske postupke i odgovorno tvrdim da su naši pacijenti potpuno sigurni. U potpisu Nikola Kolja Poljak, sanacijski upravitelj KBC Split. A što o svemu misle pacijenti? Jel vi vjerujete liječnicima uzimao li mito? Šta znam kaj? Ja mislim da. Jel vjerujete doktoru Tomasoviću i jeste možda imali loša iskustva sa njim? Ne, nemam nikakve iskustva što se njega osobno tiče, ne znam, ali poznam neke ljude koji su davali. Ja ne vjerujem da je Hrvoje Tomasović primio mito. Zna se iz kojih izvora to dolazi. On hrvatski je orijentiran, dava izjave za Petrinu i to je, zna se koji je to portal Indeks, to je to. Vjerujem da doktori rade pošteno svoj posao i da ne primaju mito. Vjerujem da je to u manjini, ako je u postotku manje od 1%. Znači u većini su dobri i ok. Ja im vjerujem jer sam prisiljena vjerovati. A o mitu, pitanje je šta je to mito? To je veliko pitanje. A ako ga primaju, onda neka da to plati. Ne vjerujem. Jeste možda imali nekakvih loših iskustva s doktorom Tomasovićem? Nikad. Hvala. Za mene jedan od boljih doktora. Vjerujete li da je doktor Tomasović primao mito, imate li kakva iskustva sa njim? Iskustva su vrlo pozitivna i uvjeren sam da on to nije primao jer to je progon na nekoj drugoj osnovi. Pa baš su našli pravaša, a ima i drugih more i more koji bi se mogli s njim pozabaviti, a ovo je čisto jedna namještaljka. Primanje mita je samo po sebi za svaku osudu. Kada su u pitanju liječnici koji tuđu nesreću i bolest koriste kao sredstvo iznude, zločin je posebno odvratan i vrijedan kaznene odgovornosti i javne osude. No samim time je i lažna optužba za nešto tako jednako gnjusna.
Primaju li liječnici KBC-a Split mito? Gdje ima dima, vjerojatno ima i vatre. No da o tome baš pričaju, planiraju i dogovaraju putem društvene mreže, teško je pomisliti da su toliko neoprezni ili čak nešto gore. O svemu će se izjasniti hrvatsko pravosuđe. Ne znam dokle se stiglo, čini mi se da je inspekcija Ministarstva zdravlja odbacila optužbe, međutim kampanja borbe protiv korupcije koja je sada zahvatila ovo dvoje liječnika već je iskušani recept za uništavanje određenih dijelova javnog sektora, u ovom slučaju bolnica. U kampanju borbe protiv korupcije uopće ne vjerujem, mislim da oni ciljano snižavaju razinu povjerenja javnosti, u ovom slučaju u etiku liječnika ili moral političara. Prisjetit ćemo se i prokomentirati nekoliko značajnih događanja na području grada Splita. Kultno kino Central otišlo je u povijest. A u povijest je otišao i jedini zoološki vrt u Dalmaciji, Zoološki vrt na Marjanu. Što se tiče kina Central i Zoološkog vrta na Marjanu, koji su prošle godine zatvoreni, iskreno mi je žao, ali sam i sretna da su životinje sklonjene iz iznimno nehumanih uvjeta. Naime, Split ima nesreću da gradske strukture ne prepoznaju nikakve javne zajedničke interese, javno dobro ili javne projekte. Trenutna vlast u gradu ne zna što znači povijesna memorija, sve je pretpostavljeno privatizaciji i privatnim interesima. Kraj godine definitivno je obilježila trakavica oko izbora. Podsjetimo, Domoljubna koalicija je iz izborne noći izašla kao relativni pobjednik izbora. No bez podrške Mosta nije mogla ponuditi mandatara. Kad se nakon dugo pregovora i razgovora te nakon razbijanja Mosta činilo da je koalicija Hrvatska raste bliža formiranju nove vlade, dogodio se obrat. Most je prekinuo pregovore s lijevom koalicijom i odlučio se za desnu. Za mandatara je odabran Tihomir Orešković. Tih, povučen, ozbiljan poslovan čovjek o čijem se privatnom životu vrlo malo zna. A izglasavanjem Željka Reinera krajem prosinca za predsjednika Sabora, Sabor je i konstituiran. Dajem na glasovanje prijedlog da se za predsjednika Hrvatskog sabora izabere zastupnik Željko Reiner. Molim, glasujte. Utvrđujem. Novoizabrani predsjednik Hrvatskog sabora, akademik Željko Reiner, Volterove riječi uzeo je kao svoju maksimu. Do zadnjeg daha branit ću pravo na tuđe mišljenje. Za bivšeg predsjednika sabora Josipa Leku rekao je kako mu nije bilo lako, jer je u sabornici nekad trebao zastupati stavove koji su protivni njegovu osobnom stavu. Najprije bih se želio zahvaliti svima koji su glasovali za mene i izabrali me na ovu toliko važnu funkciju za Hrvatsku državu i sve njene građane. Međutim, želio bih zahvaliti i onima koji nisu glasovali za mene, jer njihovi glasovi, odnosno neglasovanje, pokazuje da danas, nakon toliko stoljeća, Hrvatska nije samo neovisna država, članica Europske unije, već i uistinu demokratska zemlja, u kojoj svatko može slobodno i bez straha, u kojem smo toliko dugo živjeli, iskazati svoje stavove i mišljenja, čak i ako se one ne slažu sa mišljenjem većine. Reiner je istaknuo kako Saboru želi vratiti ime Hrvatskog državnog sabora. Čelnik Mosta nezavisnih lista Božo Petrov smatra kako je, poštujući pravo na želju za povratkom imena Saboru, važnije provesti reforme. Petrov vjeruje u Tihomira Oreškovića, za kojeg smatra da će imati odriješene ruke. Sabor će sada nastaviti s radom, koliko sam ja razumio, nakon nove godine 15.1. A u tom razdoblju će se ići sa dogovorima oko formiranja vlade. Naravno, tu očekujemo da prije nego se na bilo kakav način formira vlada, da se i napravi sporazum u reformskoj vladi koji će uključivati prioritete koji su bitni za odrediti ih u iduće 4 godine, jasni ciljevi. Gospodin Milanović nam je sada otkrio da je imao razgovore sa nekim zastupnicima Mosta, nije htio reći s kojima, u svom uredu središnjice stranke. Jeste li vi za to znali? Za konkretno razgovore u 4 oka moram priznati da nisam znao, da sam znao da su kontaktirani, to sam jasno rekao. Razlozi zbog čega to nisam i neću govoriti o imenima je jest zato što je to zajednička odluka na zajedničkom tijelu Mosta. Na nekakav način trebate sačuvati dignitet tih ljudi i zaštititi te ljude. Ja znam da se to zadnjih tjedan dana najviše prelomilo preko mojih leđa,
ali ja ću poštivati odluku Mosta. I smatram da je postojala opasnost u trenutku kada bi se izašlo jasno s imenima. Novi saborski zastupnici i uglednici prokomentirali su konstituiranje Hrvatskoga sabora. Hrvatska je zaista u teškoj gospodarskoj krizi, socijalno pa i političkoj, i da će evo nova vlada zaista biti sastavljena od ljudi koji imaju iza sebe bogatu profesionalnu karijeru, znači ljudi koje zaista vole i koji će raditi u interesu Hrvatske države i svih hrvatskih građana. Mi moramo itekako voditi računa o izbalansiranosti svih naših odluka koje će se pozitivno reflektirati na sve političke procese u Hrvatskoj. Jer prva stvar koja je jako važna je povjerenje između političkih elita i naroda. Ono je izgubljeno. I nije slučajno da ljudi kažu mi ne vjerujemo političarima. Ako mi to ne promijenimo, onda ništa nismo napravili. Trebamo se stalno sjetiti ljudi koji su bez posla, a danas je nažalost u Hrvatskoj jako puno naših sugrađana bez posla. I ja vidim ovu vlast koja će se formirati danas, to je žrtva, to je služenje za svoj narod. Ono što je jako bitno, što je jako važno, a to je da se dignitet parlamenta prebaci upravo ovdje u sabornicu i da odavlje potiču se ideje za boljitak Hrvatske. Svjedoci smo da, evo, tjedno ostajemo bez gotovo 2000 radnih mjesta. Ako nećemo mi koji smo ovdje u saboru, donoseći iskustvo s terena, donoseći iskustvo sa svojih lokalnih uprava, potaknuti nekakav boljitak, onda uistinu ne znam tko će. Bitno je krenuti što prije sa reformama, jer naša država Hrvatska više ne može čekati na reforme. Najbitnije je da to budu stručni ljudi, kao što je 90. godine trebali ljudi koji su bili vojnici s puškom u ruci, sad nam trebaju u izvršnoj vlasti stručni ljudi. Gotovo dva mjeseca nakon izbora, vrlo teških pregovora za koje danas znamo da su bili farsa i nevjerojatnih obrata, Hrvatska je napokon dobila mandatara vlade koji, kako vidimo, slabo govori hrvatski jezik, vjerojatno nema hrvatsko državljanstvo, nema političko iskustvo, niti ima politički legitimitet. Nažalost, Hrvatska je još jedna u nizu europskih država u kojoj su izvana postavljene tehnokratske vlade ukrale demokraciju. Praksa postavljanja tehnokratskih vlada otpočela je s Italijom i Grčkom, sjetimo se Montija i Papademosa. Danas takve vlade postoje u Rumunjskoj, postoje u Ukrajini, pa i u baltičkim zemljama. Ono što je činjenica jeste da će nadzor nad državnim proračunom prijeći u ruke trojke, znači Europske komisije, Europske centralne banke i Međunarodne monetarne fonda. Takve vlade u pravilu zapravo zastupaju interese bankara i velikih korporacija. Politička moć umjesto u rukama parlamenta, odnosno sabora, u našem slučaju i političkih stranaka, zapravo je koncentrirana u rukama međunarodne zajednice ili recimo bankarske i korporativne elite. Svi govore o nužnosti provedbe strukturnih reformi, one sigurno čekaju hrvatske građane, mnogi od njih zapravo ne znaju što one znače. Ja bih samo kratko rekla da znače potpunu privatizaciju države od strane bankarsko-korporativnih lobija. Poštovani gledatelji, u proteklih sat vremena prisjetili smo se svih najvažnijih događanja koja su obilježila 2015. godinu. Nadam se da će vam 2016. donijeti puno toga lijepoga. Sretnu i uspješnu novu godinu želi vam Televizija Jadran.